Pozdrav braćo i sestre, ono što želim podijeliti danas s vama je vrlo kratko jedno razmišljanje vezano uz molitvu koje nalazimo u Rimljanima u 8. poglavlju. I prije svega jako je teško govoriti o molitvi zato što molitva spada u stvari koje mislimo da jako dobro znamo i razumijemo, jer je to zbilja nešto banalno što smo apsolvirali odavno. Međutim, najveći problemi proizlaze upravo iz tog stava kad mislimo da o nečemu sve znamo. I najčešće razmišljanje koje smo imali o molitvi prije nego što smo se obratili, jednako to razmišljanje najčešće prenesemo i nakon što se obratimo. I onda razmišljamo o molitvi kao nekada, kao nekom sredstvu kroz koje mi ostvarujemo nekakve ciljeve, rješavamo se nekakvih problema i muka. Međutim, molitva nekim svojim malim dijelom je to, ali ona je puno, puno, puno više. Molitva je prije svega vrijeme i mjesto ili sredstvo kroz koje ti i ja ostvarujemo najdublje moguće zajedništvo sa svojim Ocem. A to je mjesto unutar nas u kojem se duh, naš duh i Boži duh sreću i u kojem Boži duh vrši utjecaj na tvoj i moj duh i mi se duboko iznutra, pošto je duh srce našeg bića, iznutra se mijenjamo, Bog nas informira, uvjerava, mijenja, potiče i nakon takve molitve, takvog duhovnog susreta s Bogom, mi izlazimo upotrebljivi, izlazimo promjenjivi, izlazimo ohrabreni, izlazimo puni svjedočanstva za ljude koji nas okružuju. I ovaj tekst u Rimljanima govori jednu stvar koja ja smatram temeljnom spoznajom vezanom za molitvu. Znači 8.26, on kaže: jednako i duh pritječe u pomoć našoj slabosti, jer mi ne znamo što da molimo kako treba. Ovo je vrlo interesantna stvar da Pava ovdje i ne kaže na kog se ovo odnosi, ali kaže mi ne znamo što da molimo kako treba. Ne znamo ni što da molimo, ni ne znamo moliti kako treba. I zanimljivo je da, znači, ne znamo da li on to govori nekim mladim vjernicima, nekim nevjernicima, to je znamo da govori vjernicima. I ja vjerujem da niko ne može reći da ima dovoljno kršćanskog staža pa da je došao na nivo da on zna da zna moliti i da zna moliti kako treba. Budući da on govori da ne znamo. I time govori da je to naša slabost, a ne jadnost ili krivnja ili glupost, nego jednostavno slabost. Naprimjer, moja slabost je to da ne mogu golim rukama podići svoj auto. I kad ja ne mogu golim rukama dići auto, niko neće reći vidi ga kako je jadan i slabašan. Nego, to je moja slabost, to nije u mojoj moći. Jednako tako, nije u mojoj moći da samo sebe iz svoje naravne glave molim, znam da molim i da molim kako treba. Što znači ako ti se ne da ići moliti, zato što ne znaš što bi molio, u tome nema apsolutno ništa čudno, jer niko ne zna što bi molio. Jer kad krenemo moliti, mi u stvari rezerviramo neko vrijeme ili nekad neko mjesto da bi komunicirali sa svojim Ocem. A šta će u toj komunikaciji se pojaviti, vjerovatno je puno vrijednije ono što se pojavi s njegove strane. I zato u toj komunikaciji mi ćemo puno više toga čuti nego što ćemo reći. I ovaj tekst govori, kaže, jednako i duh pritječe u pomoć našoj slabosti jer mi ne znamo što da molimo kako treba. I on govori koje je rješenje za to, pošto mi ne znamo. Rješenje je, ali sam duh posreduje za nas neuzrecivim uzdisajima. I ne samo to, nego one koji ispituje srca zna koja je želja duha, zna da u skladu sa voljom Božjom posreduje za svete. Nevjerojatno, unutar tebe i mene, kao nanovorođenih ljudi, Duh Sveti, kao tvoj trajni saveznik, unutar tebe moli za tebe 24 sata dnevno i ono što je najvažnije, moli, kaže tekst, moli u skladu sa voljom Božjom posreduje za svete. Nevjerojatna stvar je da u tebi i meni postoji
Duh Sveti koji neuzrecivim uzdisajima dan i noć moli za tebe i za mene, što znači da taman da niko drugi za tebe ne moli, da te se niko ne sjeća i niko ne pamti i niko ne spomene o nikakvoj molitvi, unutar tebe Duh Sveti posreduje za tebe 24 sata non stop i koliko god ja u svojoj glavi bio izgubljen, on unutar mene moli i sve što moli je u savršenom skladu sa voljom Božjom. Prema tome, ako ja želim imati fenomenalan molitveni i učinkoviti molitveni život, onda se moje molitveno vrijeme sastoji prvo u tome da prisluškujem šta on moli za mene, pa da se tim molitvama pridružim da bi Duh Sveti i moj duh imali zajedništvo u tome. Kad bi ja imao neku garanciju da u ovoj sobi iza onih vrata tamo Duh Sveti moli za mene, kad bi znao da on moli i da moli u skladu s voljom Božom, ja bi dao sve od sebe da dođem tamo, načulim uši, prisluškujem, da čujem šta on to moli za mene. Da kroz to dobijemo otkrivenje šta je u stvari uopće važno, tko sam uopće ja, s čim se Bog uopće bavi, šta je uopće aktualno, kako da protumačim stvari koje se događaju oko mene. Prema tome, prvi korak u mom molitvenom životu je prvo vjerovati da Duh Sveti kao posrednik sjedi, živi unutar mene, i otvoriti svoj duh da mogu čut šta on želi iskomunicirati meni. Pa šta da onda nas dvojica molimo zajedno? Nikada nećeš imati boljeg molitvenog partnera ili saveznika od Duha Svetog koji živi u tebi. Zato je početak našeg govorenja Bogu je slušanje onoga što on ima reći nama. Prema tome, ova kratka poruka koju ćemo vjerojatno nastaviti kasnije, drugi put, je ohrabrenje i uputa da kad zatvoriš svoju sobu, da kad kreneš molit, prvo da ne budeš obeshrabren time što ne znaš što bi molio. Drugo, jer ne znam ni ja i ne zna niko. Druga stvar, da kad dođeš u molitvu da probaš čut šta to Duh Sveti želi iskomunicirati tebi, da vidiš da dopustiš da on izvrši utjecaj na tebe. I treća stvar, da sve što iz te duhovne komunikacije izvučeš, sve teme koje on dovede, donese na stol, sve stvari koje ti on spomene, da ih onda svojim ustima izmoliš van. I tako da ti, Duh Sveti, možete moliti zajedno u savezu, moliti Božju volju. Ono što će se dogoditi nakon toga, i nakon kad nas Bog informira na takav način o svojoj volji, onda kad iziđemo iz molitve i svijet oko sebe i okolnosti koje su oko nas, počnemo percipirati drugačije. To jest, počinjemo percipirati da okolnosti koje se događaju oko nas, koliko god bile konfuzne, zbunjujuće i nemale smisla, odjedanput počinju imati smisla i vidimo čak i najgore okolnosti kao stvari kojima Bog postiže ono što njemu treba za njegovo kraljevstvo i uvijek za taj jedan cilj da se još i još i još i još ljudi spase i postanu njegove sinovi i kćeri. Prema tome, nema ništa važnije od toga da ti i ja ostvarimo to duhovno zajedništvo s Bogom i da svoje molitveno vrijeme koristimo tako da dopustimo da Duh Sveti utječe na nas, a sve što onda on utječe na nas da izrazimo svojim ustima i svojim djelima van. Neka vas Bog blagoslovi u vašom molitvenom životu. Toliko od mene. Pozdrav!